Mjesna zajednica Pečnik organizira pečničke susrete 2019. 26. i 27. srpnja 2019. godine. 26. srpnja nastupaju Stipo Božić, Mirko Harambašić i Andrija Erceg. 27. srpnja u 10.45 polaganje vijenaca i opilo kod spomenika poginulim braniteljima, u 11 sati sveta misa, u 13 sati ručak na bari, od 14 sati glazbeni program gdje nastupaju Željko Jurić. Dođi mi, dođi, nova ljubavi, ne želim staru, vrijeme prolazi. Izvorno blago i Antonio Krtina. Organiziramo i nogometni turnir, a za djecu tu je dječje igralište. Medijski pokrovitelj i snimanje Posavska televizija. Sponzor snimanja Mat Financ. Dođite na pečničke susrete 2019. 26. i 27. srpnja 2019. godine.